S nama je gospodin Aki, CEO uh, brenda Tokio. Pa za početak, uh, vi ste slovenski brend. Uh, otkud naziv Tokio? Tokio je uh, ime brenda jer smo svi oduševljeni Japanom i, i uh, ručnim radom kako oni prave noževe i katane i stvari iz drveta i sve ove drvene kako to oni sve dobro i detaljno i efikasno naprave. To, na tim smo oduševljeni i s druge strane imaju najmoderniju tehnologiju, a sve najbolje stvari dolaze iz Japana, sve ove fina mehanika i tehnika. I kako to ide zajedno? I kako mogu mo oni ovu tradiciju staru a, još uvijek podržati, a isto vrijeme ima najbolju tehnologiju. To nam je, to nam je a, inspiracija i zato. U čim se bavite, koji su proizvodi? A mi smo a, designer maker a, firma a, i imamo rasvjetu i namještaj. A ne baš puno toga, imamo par sustava a, u rasvjeti i nekoliko a, namještaj linija. Znači imamo jedan stol a jednu policu za knjige a, i jednu sofu. A, jeste masovna proizvodnja, bavite se masovnom proizvodnjom ili custom made? Da, sve je custom made. Sve je custom made. Da, sve je ručni rad, a kao u Japanu. Sve je tailor made, znači napravljeno samo za a, svaki projekat. Nemamo nikakve zalihe, sve je... Sve se radi iz štarta i kako a, svaki klijent hoće, ima svojih želja, svojih detalja, svojih, ne znam, boja, i onda napravim baš tako da je da je perfektno za njegov projekat. Znači nemate neku po, klasičnu paletu boja koju stalno koristite ili nekakve forme koje stalno koristite, nego je baš custom made za... Baš custom made, da. Naravno, tu su a, neke a, a, kako se kaže popularnije boje. Naravno. Ali, ali to je to. Mislim, a, možemo mi staviti bilo koju. Ima, mislim da oko tisuća Uh, možnosti barvati. Well. Kateri materiale uporabljate? Najviše koristimo karbonska vlakna, ker uh, so. pa seksi. <laughs> <laughs> ok. Ampak v isto время so. Um, uh, niso težka, kako se reče. z uh, well, težinom so lagana. Da. In zelo so čvrsta. In puno naših lampic je ova sofa. i a, ovaj stol ima nogice iz karbonskih vlak. I to je sve ručni rad. Imamo svoj kalup koje, koje, na kojeg onda stavimo svati to, svata vlakna i onda pečemo i, i, radimo i poliramo i bla, Ali to nam je najbolji materijal jer u isto vrijeme a, on je bez vremenski. on može izdržati, on neće nikada popustiti, nikad neće se prelomiti, nikad neće e, izgubiti boju, a, bit će za objek. I to nam je taj, to je u viziji našog brenda i a, vrlo rado koristimo Koji je fokus i, i srž vašeg brenda? Timelessness. A, jer a, kao recimo japanska umjetnost ima tisuće godina, ima i još uvijek izgleda lijepo i to je za nas zanimljivo. Znači ne ulazimo u, u, u ove trendove, a, nego pravimo Čisti dizajn, čiste linije, a minimalizam, to, to nam je zanimljivo jer hoćemo da je, da kad staviš karbonsku našu lampicu, da to je to. To dobar si za 50 ili 100 godina. I recimo za 12 godina, a, kako je brand star, a, napravili smo puno ovih karbonskih lampica i nijednom nismo mijenjali nijednu sjelicu. A... Dobro, znači, Japan vam je nekakva glavna inspiracija, pa je vam onda Japan i tržište? Ne. Ne? <laughs> Za sad ne, ali... Ne još. O, ne još, da, jer ove godine prvi put idemo u Japan, a idemo na Tokyo Design Week a, i prvi put ćemo stopiti u zemlju i izlagati tamo i prvi put predstaviti naš brand, znači Tokio ide u Tokio i... Nadamo se da bit će zanimanja um, i otvorit ćemo i showroom u Tokiju. Tako da bit ćemo stalno prisutni uh, tamo ha, za naše klijente. Odlično. I do kraj uh, koliko vas je u, u firmi? Koliko? Imate puno dizajnera ili dijelite poslove? Mala smo firma, pet nas ima. Ima samo jedan dizajner. On je glavni uh, dizajner i vlasnik. I... Uh, nemamo puno a, m, proizvoda a nego to što radimo je minimalizam je čisto i a, nosi taj ime brenda i to je to nećemo a, a, ne želimo da imamo previše a, svega i nego da to što imamo je to i top i i bezbremski. Možda u Tokiju na, na kojeg dizajnera pa ga doučite tu E možda <laughs> to je bila ideja. Da možda nek dobrog uh, dizajnera Japanca možemo povući i napraviti nešto novo i neku suradnju, to ćemo vidjeti. Ali bila je ideja, pa vidjet ćemo šta se desi. Eto, puno vam hvala na razgovoru. Hvala vama na poziv.